Hej, živjeli! Hej, živjeli! E, da vam objasnim ukratko o čemu se ovdje radi. Mi smo ostali u četvrtfinalu, ali se sviralo u 13 klubova, bendovi su svirali u 13 klubova. Svaki vlasnik kluba ima prema svom mišljenju odabrati svog favorita. Klub u kojem smo mi svirali, to je bio Room Boogie, jedan od najljepših klubova na Bill Streetu, odabrao je upravo nas. I danas imamo priliku još jednom svirati ovdje kao... The best of the rest. King of the Bill Street. Bill Street. Yeah. Bill Street. Bill Street. Yeah. Yeah. The best of the rest. This is it. We may be not finals, but we're the best of the rest. This is it. Let's do it. Down the road with my new honey.